Evo, nalazimo se u Interpretacijskom centru maritivne baštine Dubovk u Malinskoj na otvorenju izložbe Drvo pjeva, je tako? Tako je. Koju zajednički su pripremili, znači, ekipa iz Dubovka i Gradski muzej Virovitica. Vrijedno istaknuti da ste jedni i drugi dobitnici nagrade Živa. Tako je. Pa da čujemo malo nešto od voditeljice. Evo, zapravo nas je ta i nagrada povezala i potaknula na suradnju. 2022. godine Muzej grada Virovitice dobio je nagradu Živa za najbolji slavenski muzej, a godinu nakon toga mi smo dobili nagradu za najbolji baštinski lokalitet. I eto, na osnovu toga, kao jedini dobitnici iz Hrvatske, smo se povezali i to nije jedina stvar koja nas povezuje. Povezuje nas i tema stalnog postava, a to je drvo. Mi tumačimo vezu između naših drmuna i šume hrasta medunca i mora, a oni tumače ulogu drva u svakodnevnom ljudskom životu kroz povijest. Hvala, Bruna. Sad će nam voditi ravnateljica i tako. Ne, dakle, ja sam muzejska savjetnica, voditeljica etnološkog odjela Gradskog muzeja Virovitica. Dakle, radim kao etnolog u našem malom, velikom muzeju. A evo, ova gostujuća izložba Drvo pjeva, svijet tradicijskih glazbala, je zapravo i nastala kao jedna priprema našeg stalnog postava pod nazivom Drveno doba. Jedna cjelina u njemu je posvećena glazbi i evo, nakon otvorenja 2019. Nakon još dodatnih istraživanja, 2021. postavili smo evo ovu izložbu, a gostujemo ovdje kod vas na Krku, dakle u Malinskoj, sa jednom dopunom, krasnom dopunom koja zapravo povezuje evo Slavoniju i Kvarner, a to je zapravo kroz Sopile, gdje se dakle evo istaknuo ovaj tradicijski instrument i gdje su se prikazali dijelovi, odnosno nastanak tradicijskog glazbala. Hvala lijepa. Želim još dugu suradnju između vaša dva, pa mogu slobodno reći, izložbeno-muzejska prostora. Tako je. Tako je, da. Hvala lijepa, sretno. Odlično.